Općinski načelnik Visokog ima praksu da krajem godine upriliči prijem za predstavnike vjerskih zajednica u Visokom. Na nedavnom prijemu aktualizirane su sve teme koje vjerske zajednice trenutno rješavaju. Općinski načelnik Munib Alibegović i Dalibor Tomičić, predsjedavajući Općinskog vijeća Visoko, sa saradnicima minule su sedmice upriličili prijem za predstavnike vjerskih zajednica. Nakon uobičajenih pozdravnih riječi svih prisutnih i razmjene čestitki za prošle i predstojeće vjerske blagdane, aktualizirana su pitanja koja se tiču vjerskih zajednica u ovom gradu. Gvardijan Franjevačkog samostana Visoko fra Josip Ikić zahvalio se na financijskoj pomoći od 4000 konvertibilnih maraka koje je općina Visoko dala na ime sufinansiranja uređenja pristupnih prilaza konviktu, zgradi bivše vojne kasarne u kojoj su sada smješteni učenici Franjevačke klasične gimnazije. Iz Franjevačke zajednice su ukazali na problem korita rijeke Bosne, odnosno autobuskih guma koje se godinama nalaze u koritu uz obalu, na kojoj je mali park preko puta Franjevačkog samostana Visoko. Marko Maleš, jerej pravoslavne crkve u Kaknju koji obavlja vjerske poslove i u Visokom, govorio o povratku zgrade galanterije Kožarsko-tekstilnog kombinata, koja je imovina pravoslavne općine Visoko, a odlukom Skupštine općine Visoko od 1992. godine trebala biti vraćena pravoslavnoj crkvi. Međutim, ispostavilo se da je ista uknjižena u imovinu Kožarsko-tekstilnog kombinata i to 2001. godine. Načelnik Munib Alibegović je naložio suradnicima da se odmah poduzmu sve neophodne mjere da se ta greška ispravi, a ako se pokaže neophodnim, da se pokrene i sudski postupak. I kuća pravoslavnog sveštanika u crkvu Svetog Prokopija u Visokom bila je temom tog razgovora. Još 2005. godine iz federalnog budžeta je izdvojeno 10.000 konvertibilnih maraka koje nikada nisu utrošene. Općina je za tekuću godinu obećala 3.000, kantonalni premijer Zeničko-Dobojskog kantona Fikret Plevljak 10.000 i direktor medrese Osman Efendija Ređević 3.000, ali do današnjeg dana nema ni jedne konvertibilne marke, kazao je Jerej Maleš. Visoko ima dva međlisa islamskih zajednica, Visoko i Gračanica, Mirhat Efendija Čekalović i Mehmed Efendija Smajlović iz međlisa iz Gračanice govorili su o tekućim problemima te o nedostatku zemljišta za proširenje mjesnih mezarja i obnovi vjerskih objekata. Predstavnici Međlisa islamske zajednice Visoko iz nezvaničnih izvora saznajemo ne žele da dolaze na ovaj prijem zbog činjenice da načelnik i suradnici nikada nisu pozvali vjerske zajednice uz neki od vjerskih blagdana, bilo koje vjerske zajednice u Visokom. Principijelnog su stava da dok je takav odnos izvršne i zakonodavne vlasti u Visokom prema vjerskim zajednicama, neće dolaziti na načelnikov prijem vjerskih zajednica u Visokom.